Udruga Roma Istre već dugi niz godina organizira brojne aktivnosti čiji je osnovni cilj očuvanje romske kulture i identiteta. A tim je povodom naša ekipa razgovarala sa predsjednikom ove udruge, Velijem Huseinijem. Svoje utočište, kako kaže Huseini, udruga Roma Istre pronašla je u prostorijama društvenog centra Rojc, gdje se pažljivo čuvaju brojne uspomene koje su članovi ove udruge stvarali desetljećima. Sami znamo da Romi nemaju svoju domovinu, ali pradomovina je Indija, ali domovina je naša, oni koji nas prihvatili. Evo, Istra nas je prihvatila. U udruzi Roma mogu se vidjeti nošnje koje potječu iz raznih zemalja svijeta, čija su kulturna obilježja Romi prihvaćali. Evo, na primjer, ova nošnja crvena tu, ona je indijska, mislim, ono, znate, u Indiji kako su to je razlika boje, ono sve. Onda ona druga su, to su dimije, šalvare, to je Romi u Istri su većinom 90% sa Kosova i Makedonije. Tako da imamo taj više turski stil te nošnje. Udruga Roma Istre u suradnji sa Savezom udruga Rojca priprema vrijedan projekt za nadolazeći svjetski dan romskog jezika. Za koje ćemo tom prigodom pokušati organizirati neku malu izložbu ili još neki popratni program, gdje naravno glavni dio programa je otvaranje romske knjižnice ili romskog dijela knjižnice koja se već nalazi u dnevnom boravku na prizemlju dnevnog centra, društvenog centra Rojca. Još detalja o aktivnostima udruge Roma Istre doznajte u ponedjeljak u emisiji Multikulturalnost u Istri u 20 sati i 30 minuta.